Radi se o projektu koji je iz programa Interreg Mediteran, što znači da ima partnere u 6 država. To su partneri, dakle, Hrvatski porečki institut. Onda imamo partnere iz Cipra, Španjolske, Francuske, Belgije i Italije. Regione Toskana je lead partner u projektu. Porečki institut za poljoprivredu i turizam odabrao je na području Istarske županije 3 plaže. Jedna je na području grada Poreča, druga na području grada Novigrada i treća, evo, kod nas na istočnoj obali Istre, plaža Girandela. Odabrali su te 3 plaže ne samo kako bi cijela Istra bila zastupljena, nego, evo, mi smo to obje ručke naravno prihvatili. Radi se o projektu čiji je cilj implementiranje određenih modela vezano za održivi turizam. U Istri imamo 3 zelene plaže, u okviru projekta imamo ih 12. Još su 3 u Toskani, 3 su u Kataloniji i 3 su na Cipru. Cijela ideja je krenula sa Cipra kao primjer jednog dobrog modela, ali izradili smo kriterije temelje više dobrih primjera prakse, kao što su plava zlastava i slično, i kreirali model zelene plaže koji smo u sad ovih godinu i pol testirali. Dakle, sad smo na pola projekta, završili smo fazu testiranja, donijeli smo zaključke koje ćemo sada prezentirati ostalima i u ostalih godinu i pol dana motivirati druge da koriste naša dobra iskustva.